Salon grada Rijeke uljepšile su danas prve riječke mažoretkinje. Stigle su u posjet gradonačelniku i to sa brončanim i zlatnim medaljama oko vrata. Ova generacija je napravila lijepi uspjeh u 20-godišnjem radu prvih riječkih mažoretkinja. Osvojili smo ekipno treće mjesto i u du prvo mjesto Petra i Ivana. I pokazalo se da dugogodišnji rad ove generacije koje cure imaju veliki broj godina iza sebe se pokazalo na tom evropskom natjecanju. Na 17. evropskom prvenstvu u Francuskoj sudjelovalo je 10 zemalja te brojne mažoretkinje. U toj konkurenciji Riječanke su ostvarile sjajne rezultate zahvaljujući Petri Linić i Ivani Rakić, koje su se osim sa ekipnom broncom vratile i sa zlatom zasluženim za svoju neformacijsku točku. Bilo je teško, pripreme su duge, godinu dana imamo prije europskog natjecanja još 2 natjecanja, to su regionalno na početku godine i u 5. mjesecu državno, tako da se pripremamo cijele godine, a sad na kraju ove intenzivne pripreme u 8. mjesecu su bile, znači 3 treninga otprilike tjedno po 2 sata. Na velikom uspjehu mažoretkinjama je čestitao i riječki gradonačelnik Vojko Obersnel te njegov zamjenik Miroslav Matešić, a podijeljeni su i za ovakve prilike nezaobilazni pokloni.